bok. Dobar dan. Došli. Jeste dobro putovali? Jesmo. Volimo se brodom voziti ovako, dobro je. Mi bi htjeli znati više o ovom prekrasnom otočiću. I o crkvi, i o muzeju, i o povijesti ovog otoka. U redu, reći ću vam sve o tome. Prvo ćemo malo ispričati ovdje povijest otoka, nakon toga ćemo posjetiti muzej, pa onda ići gore i u crkvu. Uglavnom, otok Visovac je nastanjen do 14. stoljeća. Tada su prvi ovdje došli redovnici Augustinci. I vjerovali to danas ili ne, otok je bio samo stijena. Dakle, nije bilo ni zemlje ni biljaka kao danas, samo kamen. Tako se zvao se Lapis Albusa, na latinskom to znači bijela stijena. Augustinci su gradili prvu crkvicu i samostan, no ostali su ovdje jako kratko, do 15. stoljeća kada zbog čestih turskih napada napuštaju otok. U to vrijeme pred Turcima odlaze i Franjevci iz Bosne, pa nekih 5 godina nakon odlaska Augustinaca, 1445. dolazi Franjevci na ovaj otok. Turci su i dalje bili ovuda, Franjevci su bili malo, možemo reći, čvršći od Augustinaca, pa su ostali duže, do 17. stoljeća kada ovdje protiv Turaka ratuju Mlečani. Mlečani nagovaraju Franjevce da napuste otok opet zbog svoje sigurnosti, oni to čine i 25 godina su u progonstvu u Šibeniku, a za to vrijeme zapaljena je crkva i samostan. 1672. godine turski sultan Mehmed IV. da jedan ferman, to je jedan dokument koji ću vam pokazati u muzeju, s kojim dopušta povratak Franjevcima na Visovac i od te godine pa do danas oni su ovdje neprekidno. Možemo reći dakle da zadnjih 500 godina u ovaj samostan dolaze novaci, tu je dakle novicijat franjevački. Kroz godinu dana koliko novaci ovdje provode, oni uče živjeti kao Franjevci i odlučuju da li to uopće žele postati. Naravno da su onda ovdje i stariji fratri koji ih podučavaju. Njih uvijek ima nekoliko, broj novaka zavisi od generacije do generacije, a od 15. stoljeća pa na ovamo sva zemlja koju vidite po otoku je dovožena brodovima s kopna, pa je tako tijekom vremena i površina otoka povećana za 1/5. Ovo sam vam spomenuo, to je taj ferman Mehmeda IV. S kojim je dopustio povratak Franjevcima ovdje na otok. Dakle, pisan je arapskim slovima, sa desna na lijevo i nakon onog progonstva u Šibeniku od 25 godina, zbog tog su se vratili ovdje na otok. Ovdje imamo sablju Vuka Mandušića. Vuk Mandušić je bio narodni junak iz ovoga kraja koji se borio protiv Turaka u 17. stoljeću, a rođen je nedaleko odavde u mjestu Rupe. Ovo će vam biti jako zanimljivo za čuti. Ovaj štap ovdje, to je visovačka početnica. I ona sebi ima urezana velika i mala slova, isto tako i brojeve sa strane. Ja volim reći da je to prvi laptop, jer su Franjevci koristili taj štap u prošlosti, kada su išli u okolna sela podučavati ljude čitati i pisati. Pa kao danas laptop, to je bilo najzgodnije nositi uokolo kad idete od sela do sela pješice na konju ili magarcu. Kad je fratar bio stariji, mogao se na njega nasloniti kao na svaki štap, a onda su imali drugačije odgojne metode koje vam se danas ne bi svidjele, pa kad neko nije slušao, mogao je malo dobiti s tim štapom po sebi. Ovo ovdje je isto važan dokument za otok, a ovdje imamo dekret Pape Inocenta XI. Iz 1687. Papa Inocent u njemu kaže da svako ko dođe na otok 2. kolovoza, provede neko vrijeme u posebnim molitvama i ispovjedi, da će svi grijesi njemu ili njoj biti trajno oprošteni. Ili još točnije rečeno, ne grijesi, nego kazan za grijehe, a to znači da će manje vremena provesti u čistilištu. 2. kolovoza se slavi Gospod Anđela. Tog dana ovdje na otok dođe tijekom dana oko 10.000 ljudi svake godine. Ovdje možete vidjeti Ezopove basne koje su tiskane 1487. To znači da je to jedna od prvih tiskanih knjiga na svijetu, jer nekoliko godina ranije Gutenberg je i izmislio tiskarski stroj. Od ove knjige su se očuvala samo 3 primjerka na cijelome svijetu. Ja sam to imala za lektiru, ali sam sve zaboravila. Znam, bile su nekakve one roda, lisica, lav, magarac, pas, svega, ne sjećam se nije više. Dakle, slike koje vidite ovdje po muzeju, one su većinom iz baroka, većinom su ih naslikali mletački umjetnici, iako ima poneka i starija, na primjer ova ovdje iz renesanse i djelo je domaćeg autora Jurija Čudinovića iz 15. stoljeća.
i tada u renesansi su i slikali slike koje prikazuju Bogorodicu kako do Isusa, ali to je bilo jako, jako rijetko.